Poštovani gledatelji, dobro vam večer, gledate vijesti. Tko najbolje poznaje dvorac Pejačević u Našicama? Naravno, sama obitelj Pejačević, čiji su članovi svoje sugrađane odveli u posebnu vinsku šetnju svojim raskošnim perivojem. Riječ je o kostimiranoj predstavi kroz velebni našički perivoj koji krije bogatu gradsku prošlost. Noćna šetnja po našičkom perivoju i debelim minusima puno je ugodnija uz čašu dobrog vina koje su Našičani nosili na sigurnom mjestu oko vrata. Došli smo podržati ovu manifestaciju našeg malog grada. Kad god postoji prigoda popiti fino vino, zašto ne? Crno, bijelo? Pa definitivno preferiram crno jer mislim da ima bolji učinak na krvne žile, tako da preporuka. Zbog zdravlja. Zbog zdravlja, da, isključivo zbog zdravlja. Zagorska krv je proradila, morao sam doći ovoga. A supruga, naravno, da imam neko vratiti nazad ovoga. Pa dobro, i vi imate čašu oko vrata. Pa, ja ću u manjim količinama. A u vinima je, kaže povijest, rado uživala i najpoznatija Našičanka Dora Pejačević. Pa su kod svake vinske točke kostimirani članovi Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Lisinski i djelatnici Zavičajnog muzeja ispričali pokoju crticu iz povijesti grada. Pejačevići su imali svoje vinograde, imali su svoje podrume, a ono što je možda najzanimljivije, Dora je u jednom spomenaru kojeg je ispunjavala svome prijatelju napisala da je njezino omiljeno piće vino. Obronci i krndije znaju to dobro, Našičani poznati su po svojim vinima i vinogradima i priči bogate prošlosti. Danas mali vinari uoči blagdana Svetog Vinka rado sudjeluju u njezinom nastavku. To su većinom male vinarije, osim naravno izuzev Eno Sofije, jedne svjetske vinarije, jel da? Ako njih izuzmemo, svi smo mi mali vinari s ovog područja. I evo, večeras će se predstaviti 11 malih vinarija sa svojim, mogu reći, vrhunskim vinima. Čeka nas uskoli proslava Vinceva, našu udrugu, i mi se spremamo za tu priredbu. Čekamo, kao i svi vinari, da proslavimo Dan Svetog Vinka. Vino i bogata kulturna i povijesna baština nezabilazan su dio turističke ponude grada i okolice, kao i ove priče koja traje već treću godinu. Tako da smo zapravo nekakve zanimljivosti, nekakve ključne točke u parku, što ni Našičani sami nisu znali što se gdje događalo. To smo posjetiteljima obznanili. Druge godine je bilo posvećeno Dori Pejačević i crticama iz njezina života. Ove godine je sve obilježeno obljetnicama koje obilježavamo ove godine. Ove godine obilježavamo 135. godišnjicu kulturno-umjetničkog društva Lisinski, 70 godina srednje škole u Našicama i 50 godina muzeja u Našicama. Mi smo ove godine završili kulturnu i prirodnu baštinu, gdje želimo upravo večerasi promovirati naš park Perivoj obitelji Pejačević, i to u jednom kulturnom duhu. Našičani su najponosniji na svoj raskošni klasicistički dvorac koji će vrlo brzo zasjeti u punom sjaju jer su gotovi i radovi na vanjskoj i unutarnjoj obnovi vrijedni 100 milijuna kuna, a čija je rekonstrukcija najvećim dijelom sufinancirana iz EU fondova. Skorašnjim svečanim otvorenjem Našice će tako proslaviti i okrugle obljetnice i povratak muzeja i bogatog fundusa u dvorac te kulturno-umjetničkih udruga. Posljednjih godina sve su učestalije prometne nesreće u kojima dolazi do naleta automobila na divljač, a u kojima nerijetko nastaje velika materijalna šteta, a ponekad dođe i do teških ozljeda vozača i putnika. U Lovačkom savezu Osječko-baranjske županije kažu kako su uzroci brojni, od prebrze vožnje do sve većeg broja prometnica, no kako rješenje postoji, te bi se uskoro moglo početi primjenjivati i u našoj zemlji. U prosjeku dnevno u našoj zemlji vozila nalete na divljač čak 12 puta, što je godišnje 4000 prometnih nesreća koje je uključena divljač. Iako je u 2023. godini bilo nešto manje takvih nesreća nego godinu ranije, trend je ipak u porastu, a u Lovačkom savezu Osječko-baranjske županije kažu kako je to posljedica nekoliko čimbenika. Prometna infrastruktura je sve bolja, vozila su sve brža, ima mladih vozača koji dobar auto imaju i normalno tu dolazi do velike brzine, nema reakcija, znakovi se, moramo biti iskreni, ne poštivaju, i je zbog infrastrukture prometne.
Najveći je to problem u Baranji gdje su prometnice ispresjecale brojna lovišta, završena i nova autocesta, a i brojni poljoprivrednici sve češće ograđuju svoje usjeve. Divljač mora migrirati, a onda i dolazi do sve češćih naleta vozila. U Lovačkom savezu kažu i kako nije došlo do povećanja brojnosti divljači, te upozoravaju kako povećani odstrel ne bi bio dobro rješenje. Ne znam koliko može pomoć odstrel u tom dijelu, jer znamo da bez divljači, odnosno životinja, nema niti, ne znam, ne može ni čovjek opstati. Od uvijek je to bila nekakva ravnoteža koju lovci provode. Tako da ne bi rekao da ovaj ima više, jer kažem, svake godine lovačka društva dužna su po zakonu vršiti prebrojavanje divljači. I na osnovu prebrojene divljači, na osnovu toga, radi se gospodarska osnova za narednu lovnu sezonu za gospodarenje sa divljači. U Lovačkom savezu pojašnjavaju kako su sve donedavno štete od prometnih nesreća s divljači snosila lovačka društva na čijem se području nesreća dogodila, a što im je s obzirom na velike iznose predstavljalo veliki problem. No od 2022. štete isplaćuje Ministarstvo poljoprivrede i Hrvatski lovački savez, te sve ide puno brže. No kažu i kako je ipak bolje spriječiti nego liječiti. Postoji jedan prijedlog koji se sad upravo radi, a to su postavljanje takozvanih plavih svjetala. To su plava svjetla, to se pokazalo, recimo u Litvi se pokazalo da postavljanje tih katadioptera plavo-bijelih, da je došlo do smanjenja čak do 80% naleta na divljač. Radi se o posebnim pločicama koje se postavljaju na vertikalnu prometnu signalizaciju, konkretno stupiće u cestu, te reflektiraju svjetla automobila. Svjetlost takvog spektra divljač puno bolje vidi, te ju zasljepljuje i spriječava da se približi. Nacionalni lovački savez već je izradio prijedlog uvođenja ovog oblika zaštite divljači, te su u tijeku pregovori s Hrvatskim cestama i lokalnim samoupravama. Kako se ne radi ni o velikom trošku, u Županijskom savezu vjeruju kako će se plava svjetla uskoro moći vidjeti na prometnicama, a onda će biti i manje prometnih nesreća. U nastavku donosimo vijesti iz poljoprivrede vezane za promjene u programu državne potpore svinjogojcima za nadoknadu gubitaka prihoda. Naime, produljen je period prihvatljivosti za nadoknadu gubitaka za svinje do 31. siječnja. Više u prilogu Josipa Dubrovića. Ministarstvo poljoprivrede produljuje period prihvatljivosti za potporu za nadoknadu gubitaka prihoda za svinje otpremljene na klanje iz objekata u zoni ograničenja s razdoblja od 31. listopada do 31. prosinca na razdoblje od 31. listopada do 31. siječnja. Zbog produljenja razdoblja prihvatljivosti te posljedično tome povećanja prihvatljivih grla za potporu, povećavaju se i potrebna sredstva za provedbu programa s 3,5 na 6 milijuna eura. Prijedlog se trenutačno nalazi u postupku elektronskog savjetovanja. Naime, zbog ograničenog kapaciteta odobrenih objekata za klanje, dio proizvođača tovnih svinja nije uspio isporučiti sve svinje na klanje do 31. prosinca, pa se prihvatljivo razdoblje isporuke produljuje do 31. siječnja ove godine, pojašnjavaju iz ministarstva. Inače, potpora se odnosi na svinje većih završnih težina, a prihvatljivi korisnici su mikro, mala i srednja poduzeća koja drže rasplodne svinje, te su upisana u upisnik poljoprivrednika ili obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, kao i u registar farmi. Za potporu su prihvatljiva grla koja su isporučena s farmi u zoni ograničenja na klanje u odobrene objekte određene za umanjene rizike od afričke svinjske kuge, te koja su u sustavu razvrstavanja i označavanja na liniji klanja najmanje utvrđene mase toplog trupa od 115 kg i pripadaju u kategoriju T1 ili T2. Za potporu je prihvatljivo do 500 grla tovnih svinja po korisniku, a iznos potpore utvrđuje se na način da se umnožak težine grla živih svinja isporučenih izravno u klaonicu i jediničnog iznosa od 2,15 eura po kilogramu žive vage umanji za druga plaćanja za iste prihvatljive troškove ukoliko postoje. Ugostiteljsko-turistička škola u Osijeku privela je kraju veliki projekt edukacije nastavnika i učenika za ugostiteljsko-turistička zanimanja pod nazivom Virtuos i uspostava regionalnog centra kompetentnosti u Slavoniji. Jedan od partnera na velikom popularizacijsko-edukativnom projektu bila je i srednja strukovna škola Antuna Horvata u Đakovu, čiji su nastavnici i učenici proteklih mjeseci sudjelovali u kampanji senzibilizacije. U kuhinji Đakovačke strukovne škole vladaju red i rad. Svatko zna svoj posao. Pripremamo slane pekarske proizvode, mašnice. Jeste li to već pripremali?
Nismo. Znači prvi put? Da. Hoće ispast dobro? Pa, nadam se da hoće. Leo je u sklopu praktične nastave u ugostiteljskim objektima proteklih mjeseci učio kuhati, a veliki su dio gradiva u pravoj kuhinji naučili od domaćih master šefova i na praksi u restoranima, koristeći se novom opremom nabavljenom u sklopu nedavno završenog projekta Virtuos Osječke ugostiteljsko-turističke škole. Naši učenici su kroz projekt bili na različitim edukacijama, radionicama, na različitim predstavljanjima i u gradu i u županiji i na nivou države, gdje su stekli jedna iskustva kroz koja su se osnažili u smislu da se ničega ne boje, da im je sve vrlo lako izrealizirati. Radili smo sve svašta, od ribe do, rekli smo, meso, bifteke, ramsteke i to. Pa ja sam vrlo zadovoljan s svime, bilo mi je dobro. Mislim da se može ponoviti, išao bi ponovo, ovako, inače u svom restoranu gdje sam praksi radimo sve, sve uvijek moramo probati da bi znali šta trebamo napraviti, kako postupiti u nekim situacijama. Ovako, volim kuhat, dobro mi je i šta, jednog dana se isto vidimo u restoranu. Možda. Što najviše voliš kuhati, evo, neki tvoj specijalitet? Ja najviše volim inače na grilu raditi, volim se na grilu peć meso. Znači tako. Majster za grill. Da. Kako bi svoj rad jednoga dana znali predstaviti budućim gostima, slastice đakovačkih srednjoškolaca mogle su se kušati i na Vajnosu, sajmu vina u gospodarskom centru u Osijeku, kao i sama vina, graševina i frankovka iz novo opremljenih vinskih podruma u Trnavi, gdje su u sklopu projekta i školskog praktikuma obnovljene Ladanjska kuća i vinograd. Judita Marka Marulića najpoznatije je djelo oca hrvatske književnosti i naš prvi ep. Ujedno je i u pola tisućeća od kada je objavljeno bilo nadahnuće za brojna druga umjetnička djela. Neka od njih mogu se pogledati tijekom siječnja u Osječkoj gradskoj sveučilišnoj knjižnici na izložbi pod nazivom Marulićeva Judita, kanonska opsjena o apologiji dvojbenosti. Izložba Marulićeva Judita, koja okuplja brojne plakate i knjižnu građu, nastala je 2021. u Gradskoj knjižnici Vukovar i to prigodom 500. godišnjice objavljivanja Judite Marka Marulića. U Osijeku se izlaže na 500. godišnjicu smrti oca hrvatske književnosti. Ono što je vrlo bitno naglasiti u ovoj izložbi je da, bez obzira što svi znamo od srednje škole, od osnovne škole, zapravo priču o Juditi i njezinu starozavjetnu pozadinu, dakle, kao biblijsku priču i priču o turskoj opsadi Splita i priču o toj nekoj antičkoj poveznici u kojoj su utkani biblijski elementi i o tome da je to zapravo nekakva alegorija obrane od Turaka. Dakle, bez obzira što je to sve poznato, ipak treba naglasiti veličinu ovog dijela i monumentalnost dijela koji je nastao od oca hrvatske književnosti Marka Marulića. Sama izložba podijeljena je u dva dijela, tekstualni u kojem se ne govori faktografski o samom Marulićevom dijelu, već više o autorovim filozofskim, teološkim, etičkim i psihološkim promišljanjima. Drugi pak dio grafički je segment ukorijenjen u likovnosti. U ovom likovnom dijelu ona prikazuje žensku stranu, dakle kroz djela svjetskih slikara, poput Karavađa, poput Goje, poput Klimta i ostalih vrhunskih svjetskih slikara. Tako da evo, pozivamo sve zainteresirane da dođu i pogledaju tijekom siječnja, dakle do kraja siječnja i uživaju u ovoj velikoj izložbi koja obilježava veliku obljetnicu za hrvatsku književnost. Izložba se može pogledati u izložbenoj auli u prizemlju gradske i sveučilišne knjižnice. Nogometaši Osijeka obilježili su i drugu pobjedu u pripremama za nastavak sezone. Osječani su u Sloveniji u Kopru svladali domaćeg trećeplasiranog kluba lige s 2-0 i to s dosta mladom momčadi koju je kombinirao trener Zoran Zekić.
Osječki bijelo-plavi već drugi dan nakon dolaska na pripreme u Novigrad odigrali su prijateljsku utakmicu u Kopru protiv domaće ekipe koja je treća u prvenstvu Slovenije. Trener Zoran Zekić u ovoj utakmici prigodu je dao većim dijelom mladim igračima, a osim njih nastupili su iskusni Bralić kao kapetan, zatim Gržan, Brlek i Nejašmić. Osječka mladost doista je iznenadila ugodno, bijelo-plavi su bili poletni, rastrčani, brzi i puno bolji od Kopra u žutoj opremi. Strijelci za pobjedu od 2-0 bili su Slavko Bralić nakon ubačaja Mikolčića u prvom dijelu igre te mladi Amar Zahirović u nastavku utakmice. Oba su gola zabijena glavom. Istaknuo se mladi vezni igrač Osijeka Šimun Mikolčić. Druga pripremna utakmica, druga pobjeda, svakako je dobro da dižemo samopouzdanje iz utakmice u utakmicu. S obzirom na težak teren, stvarno smo odigrali jednu dobru utakmicu od prvog do zadnjeg i dali svoj maksimum, što je najbitnije ovim pripremnim utakmicama, i naravno da se niko nije ozlijedio. Šimun je prvo poluvrijeme dobro funkcionirao u veznom redu uz mladog Živkovića i iskusnog Nejašmića. Osijek je bio probojan i na bokovima, posebice na lijevom krilu preko Drambajeva. To je ono što trener Zekić želi, brzu i okomitu igru bijelo-plavih. Mislim da smo dobro funkcionirali uz par nekih grešaka, ali isto tu veliki zasluge uzimam i terenu, ali sve u svemu mislim da smo dobro funkcionirali. Da, evo, Drambajev je igrao poziciju krila gdje je stvarno dobro odigrao i evo, trener nas isprobava na nekim pozicijama pa ćemo vidjeti da sezonu kako će biti. Trener Zoran Zekić i prije samog odlaska u Novigrad istaknuo je kako želi pojačanja, ali kako ona nisu o glavu i kako je spreman prihvatiti se izazova s postojećim kadrom i momčad što bolje uigrati na proljeće, kako bi Osijek igrao puno ljepši i bolji nogomet. Ja sam isto zato, ako možemo dovesti nešto baš ekstra da nas pojača, da bi to trebali napraviti u slučaju da ne treba to siliti, jer jednostavno mi moramo misliti, naravno, opet govorim, moram to stalno govoriti da neko ne bi pomislio da tražim nekakav alibi u tome svemu, ali mi moramo raditi sad za dobrobit svih nas u ovom trenutku i naravno da se oslobodimo neke stvari i budžete i da sve te ideje koje želimo sprovesti da u ljeto zaista da to bude onako prava stvar. Trebalo bi se ipak dogoditi pokoje pojačanje za vrijeme priprema u Novigradu do 20. ovog mjeseca. Osijek će odigrati još 3 prijateljske utakmice u Istri, a prva sljedeća je baš u Novigradu protiv vodeće momčadi Slovenije ekipe Celja u utorak od 13 sati. A za kraj tjedna donosimo najavu događanja za idući. U utorak 16. siječnja koncert je akademskog ansambla Sveučilišta Trakija iz Turske. Koncert će se održati na Fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti u podne. Dva dana poslije, u četvrtak, zavičajna udruga Korijeni pustare organizira okrugli stol i prigodnu izložbu fotografija Fajferica se vraća kući u staroj pekari u Tvrđi s početkom u 18 sati. A kakvo nas vrijeme očekuje na početku novog tjedna? Jedna doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno oblačno, povremeno uz slabu kišu ili susnježicu, a navečer i snijeg. Vjetar će biti slab do umjeren istočnih i sjevernih smjerova. Temperatura će biti od 0 do 4 Celzijeva stupnja. Novi tjedan će u Osijeku i okolici početi uz uglavnom oblačno vrijeme. Može biti malo kiše u drugom dijelu dana i snijega. Puhat će slab do umjeren vjetar istočnih i sjevernih smjerova, a temperatura će se kretati od 0 do 3 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti nepovoljna. Utorak će biti pretežno oblačno, u noći i ujutro još povremeno sa snijegom, a zatim većinom suho uz mogućnost djelomično sunčanih razdoblja. Vjetar slab, zapadni smjerova, temperatura ponovno od 0 do 3 Celzijeva stupnja. Srijeda donosi oblačnija i djelomično sunčana razdoblja i većinom suho vrijeme. Puhaće slab do umjeren vjetar južnih smjerova, jutarnja temperatura od minus 7 do minus 3, a najviša dnevna od 0 do 4 Celzijeva stupnja. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i želimo vam ugodan ostatak večeri uz naš program i emisije Javna stvar i zdrav život. Doviđenja.